Pozdrav svima, Bitcoin izgleda dobro zadnja 24 sata, ovo je presjek po 4 sata cijelo vrijeme od 18.500 pa do sada kako dobro izgleda. Međutim, želim s vama nešto drugo proći ovdje u ovom kratkom videu. Vi ste na kanalu Kriptoteme, ako pratite Kriptoteme i kriptovalute, ako vas zanima Bitcoin i sve vezano za kriptovalute, slobodno se pretplatite na ovaj kanal, a mi se bacamo na Bitcoin. Zašto Bitcoin danas i što me to vuče da snimim ovaj video? Dosta vijesti će izaći u svijetu vezano za inflaciju, vezano za radna mjesta, vezano za recesiju. Razno razne brojke mogu ovu cijenu Bitcoina sada srušiti natrag i na 15, 16, 17, 18 tisuća, ovisi što se može događati. Međutim, želim reći nešto drugo za sve one koji Bitcoin gledaju kao jednu dugoročnu investiciju, za one koji vjeruju da je Bitcoin ta budućnost, da bi Bitcoin mogao napraviti velike stvari u budućnosti, a sada u ovom trenutku se dvoume, da li da kupite Bitcoin sada, da li ćemo možda past na 15 tisuća, da li ćemo upasti u još jedan mini bear market, pa što ako padne na 12, hoće li padat nazad na 18 kao i prije 20 dana, koliko li već, što ako malo skoči, imate neki kapital, želite ući u Bitcoin i niste sigurni kada je taj trenutak, želim vam nešto pokazati, idemo se prebaciti na Bitcoin pregled, presjek po danima, evo čisto ovako da vidite ovdje ovaj njegov all time high rezultat 69.000. Međutim, mi smo sada ovdje na 22.000, koliko 22.450, 22.500, tu sada malo se vrti, spojio je nekoliko ovih zelenih dana, 1, 2, 3, 4, 5, 7 dana zaredom je on već u zelenom i vi se sad mislite da li će on padati, što se može dogoditi, da li će mu cijene ići dolje, što ako izađu neke vijesti iz Amerike o inflaciji, o recesiji, o radnim mjestima, ako opet tržište se malo destabilizira i vi kažete možda bi ipak bilo dobro čekati da još malo padne još neka kriza pa ću ja onda kupiti. Međutim, zašto smo ovdje na presjeku po danima? Zato jer vam želim pokazati ovo ovdje. Po ovoj sadašnjoj cijeni, gledajte ovo ovdje, pogledajte kad je bio na ovoj ovdje cijeni, presjek po danima. Tada, mnogi su i tada razmišljali da li je nakon ovog ovdje velikog rana, nakon što je sa 4000 dolara došao ovdje skroz na 25, mnogi su išli na puta 5 od ove tu točke, da li da ja sada čekam, da li da padne, da li da čekam da ovi prodaju, da li da čekam da ide dolje da kupim i mnogi su u tom čekanju izgubili ovu priliku. Pogledajte, u svega dan po dan, bum na 40.000, nakon što je išao opet dolje, eksplozija gore na 64.000. U sljedećoj godini, ovdje, sa 30.000, pogledajte kako je on išao gore na 69.000. Znači, ono što želim reći je da je Bitcoin nepredvidljiv. Nepredvidljiv je Bitcoin. Recimo, imali smo nekoliko mega vijesti ovih dana vezane za kriptovalute, vezane za Bitcoin, Nubank, deseci miliona ljudi će sad moći kupovati Bitcoin tamo. Onda imamo vijest, breaking news, još nisam ni snimao video vezano za to, za Fidelity, deseci miliona ljudi sad će moći tamo tradati sa Bitcoinom. Znači, sve veća je paleta onih koji će nuditi Bitcoin, a Bitcoina ne može biti više, potražnja za Bitcoinom će se doslovno povećavati. I sad vi gledate ovu ovdje liniju, gledate ovdje, aha, danas je na 22.000 i kad on, kad on opet ode gore na 60-70 tisuća, zaista je manje bitno da li ste ga kupovali po 22, 19, 18, 17, 15, 23 ili 26. U ovoj sad situaciji nije financijski savjet, nije kripto savjet, ali svakako dolar, cost, average, tehnika, kupuješ svaki dan, kupuješ svaki tjedan, kupuješ svaki mjesec i ne gledaš cijenu. To je ako vjeruješ u Bitcoin. Ako gledaš cijenu svaki dan i kalkuliraš, e onda se ti već bojiš što će biti s njim. Ako si sigurna da će Bitcoin ići na 50, 60, 70 tisuća, 100 tisuća iduće godine ili one tamo, e onda investicija bez obzira na cijenu, ne gleda se cijena. Michael Saylor je rekao davno, uzmeš daljinski i isključiš program. Ne pratiš vijesti i samo kupuješ. A vama koji kriptovalute budete kupovali na Kriptomatu, Kriptomat daje 20 eura dobrodošlica za sve koji prvi put kupe bilo koju kriptovalutu vrijednosti 100 eura i čuvaju je mjesec dana, znači nakon 4 tjedna 20 eura vam dolazi bonus, ali to je samo za gledatelje ovog kanala. Preko Googla, preko bilo kojeg drugog linka dobit ćete 10 eura, a preko linka u opisu ovog videa dobivate 20. A budući da objavljam dosta videa, a YouTube nikad ne šalje obavijesti kad objavim više od 4 videa, e onda svakako pogledajte još videa na kanalu za koja niste dobili obavijest, a čekaju da ih pogledate.